Štrajk u zdravstvu prati Zorana Čičak-Kulić. Zorana, koliko pacijenata danas nije moglo do zdravstvenih usluga? Do te brojke je zapravo jako teško doći. Iz ministarstva, ali iz bolnica poručili su da su uspjeli osigurati nesmetano pružanje zdravstvene skrbi, no pacijenata koji su ostali bez onoga pošto su došli u bolnici je bilo. Sigurno je da hitni pacijenti nisu bili zakinuti. Više o svemu razgovaram s Andrijanom Lukačević iz sindikata Zajedno. Dobra vam večer. Ministar Beroš kaže 600 djelatnika je u štrajku. Koji je vaš odgovor? Koliki je bio odaziv? Odaziv je bio oko 4000 djelatnika. Znači, nije se uzelo u obzir da se radi u smjenama, znači kao što su noćne, popodnevne i to sve, pa se samim time htjelo umanjiti broj. U kojoj bolnici zapravo je bio najveći odaziv? Znači, Šibenik, Bjelovar, Požega, Split daleko i također imamo dobar odaziv i u Zadru. Evo, na. Ste upozoravali na prijetnje. O čemu je tu zapravo riječ? Je li zbog toga možda došlo do odustajanja nekih vaših članova sudjelovanja u štrajku? Znači, prijetnje su nam dodatni vjetar u leđa. Bilo je prijetnji, znači otkazima, bilo je prijetnji ljudima koji su na položajima kao što su glavni inženjeri ili neke osobe koje su na pozicijama. Također, znači ono što moram naglasiti je da su jedanput preko noći nešto što nisu hitnoće postale hitnoće. Pa imamo priliku iz bolnice Požega, znači gdje se vidi da je 8.11. ljudi su, koji su trebali dobiti rengen, CT i magnet, bili odjedanput hitni pacijenti, a čekali su, ne znam, od 4.-6. mjeseca. Koliko je pacijenata, koliko je vaša procjena da je danas pacijenata ostalo bez zdravstvene skrbi? Pa mislim da negdje oko par tisuća, evo čak, znači mislim da je. Negdje se radilo otežano, negdje su ljudi pod pritiscima i morali napraviti svoje pacijente, ali nikako nisu vraćani sa ulaza vrata u ustanovu. Jeste li dobili, odnosno očekujete li poziv ministarstva na razgovor? Poziv od ministarstva očekujemo od 3. mjeseca, kada smo poslali dopis i kada smo bili prvi put, znači, kod njih i kad nam je se priznao propust, znači prije izbora. Nakon toga, znači, nismo dobili nikakav potvrdni odgovor od njih za nekakav... Reakcije danas nema? Reakcije danas nema, znači niti su nam mi pozvani na ikakav razgovor. Ministar Beroš je rekao, ovog tjedna počinje kolektivno pregovaranje, hoćete li vi sudjelovati? Mi nismo kao sindikat Zajedno primili nikakav poziv od Ministarstva zdravstva za kolektivno pregovaranje. Pod kojim uvjetima ćete vi prekinuti ovaj štrajk? Poziv, znači mi želimo poziv i da nam se ponude konkretna rješenja. Kada očekujete taj poziv? Poziv možemo, mi se možemo odazvati i sutra. Evo, znači. Što pacijente čeka sutra? Pacijente čeka sutra isto malo otežani radovi, slične situacije kao i danas. Znači, bit će vjerojatno neki zakinuti koji nisu hitnoće. Hitnoće će se uredno odrađivati. Hvala vam na ovom razgovoru. Čuli ste i sindikata Zajedno sa svojim štrajkom nastavljaju dalje. Neće odustati dok ne dobiju rješenje, dok ne dobiju poziv na sastanak, a do tada pacijente traže razumijevanje.